Dugo su čekali prvi susret na kavi, a onda brzinski ušli u brak. Sanja i Matija danas su roditelji sedmogodišnjaka i svjedoče kako su ih životne tegobe i problemi doveli pred zid. Tada su s pouzdanjem sve prepustili u Božje ruke i bi dobro. Blagoslovljen tek, srijeda u 21 sat na Laudato televiziji.